U Novopazarskom kulturnom centru izvedena je predstava Kahva i snova, komedija teatra Fejzite iz Istambula. Bila je to prilika da se najmlađi kroz lutkarske predstave, muziku i ples prvi put susretnu sa kulturom i tradicijom naroda Republike Turske. Nakon druženja sa osnovcima i predškolcima u Novom Pazaru, prijatelji iz Turske su na sceni kulturnog centra za brojniju i raznoliku publiku prikazali bogati i šaren program, izbori iz tradicionalnog turskog pozorišta. Nešto novo i veoma drago najmlađima, vidjelo se po njihovim reakcijama. Prepuna sala gdje su djeca zadovoljna, gdje su mogla da vide lutkarsko pozorište, znači lutke koje su iz svih krajeva Turske koje predstavljaju središnju, znači Anadoliju, Egejski dio, znači lutke iz Crnog mora i njihove tradicionalne igre preko igara. Zatim vidjeli ste da je tu bio i Karađoz, kao što sam danas možda i pomenula, Karađoz je preteča negdje u svijetu, se smatra za kao prvo pozorište sjenki. Prilivanje boja, muzike, svjetala, lutaka i zanimljiv jezik oduševili su mališane koji su s pomoć prevodilaca razumjeli šta se svakog momenta događa na sceni. Zdapala mi se puno ova predstava i stvarno je bilo fenomenalno. Pokazala nam je šta Turci rade i kako su dobri i da imaju puno velike kulture i puno dobrija stvari. Ovo je bilo mnogo zabavno. Mnogo zabavno i mnogo smiješno. Mnogo smo se zabavili, eto to je to. Vidjeli smo i čuli i turski jezik, kako pričaju. Svi su bili ustali i mi smo veštali, tako to. Bilo je dosta zanimljivo. Na početku mi se najviše svidjelo jer sam video kako sviraju. A vidjela sam kakav je govor iz Turske, vidjela sam kako su bile lutke i mnogo mi se lijepo svidjelo. Glumce udruženja Mustak koji nastupaju po cijeloj Evropi u Novi Pazar doveli su TIKA, Turski kulturni centar, Yunus Emre i Novopazarski kulturni centar.